Da se steže, sve afere, sve istrage vode ka vrhu i ovo je potez očajnika. Za nas je bitna stabilnost države, a najnoviji događaj i najava povratka gospodina Sanadera u politiku vjerojatno će prouzročiti vrlo veliku nestabilnost u HDZ-u, što mene baš i ne zanima previše, ali kako HDZ vodi državu, onda će to biti nestabilnost u čitavoj državi. I zato mi kao opozicija moramo biti spremni odgovoriti na moguće prouzrokovanje nestabilnosti od strane upravo današnje vladajuće koalicije.